Ako ste u proteklih nekoliko dana pratile vesti, sigurno ste čuli za mitir koji je prošao nad New Jerseyjem i ostavio svjedoke bez daha. Na kraju ću ti pokazati kako je ova neobična pojava izgledala izbliza i šta su ljudi točno vidjeli. Ja sam dio tima koji vam donosi najzanimljivije i najaktuelnije teme na kanalu Top Klik. Mitir koji je prošao nad New Jerseyjem bio je veliki događaj koji je izazvao veliko zanimanje javnosti. Ovaj događaj se desio u toku noći, kada su ljudi iznenada vidjeli jaku svjetlost na nebu. Mnogi su mislili da se radi o avionu ili drugom vazdušnom objektu, ali kako su se svjedočanstva počela skupljati, postalo je jasno da se radi o nečemu potpuno drugom. Prvo, mitir je primijećen od strane stanovnika New Jerseyja, koji su izvijestili o jakoj svjetlosti i jakom zvuku koji je praćio taj događaj. Ljudi su brzo uzeli telefone i počeli snimati ono što su vidjeli, tako da imamo mnogo snimaka ovog događaja. Snimci su pokazali jaku, bijelu svjetlost koja je prešla preko neba, praćenu jakim zvukom koji je bio toliko jak da je izazvao vibracije zgrada i automobila. Kao što je već rečeno, ovo nije bio običan mitir. Ovaj mitir bio je veliki i jak, tako da je izazvao veliko zanimanje među stanovništvom. I ljudi su počeli da pričaju o ovom događaju na društvenim mrežama, tako da je brzo postao viralna tema. Na kraju, kako smo i obećali, evo snimka koji će vam pokazati koliko je ova pojava bila impresivna. Ako voliš trending teme, top liste i viralne priče, zapratite Top Klik i uključite zvonče.